Golemo iskustvo u istraživačkom novinarstvu Phil Rees s užitkom prenosi mladim autorima na AJB Doc Film Festivalu. Ovo su prizori iz dokumentarnog filma Generacija mržnje, u kojemu je bio na čelu Al Jazeerinog tima koji je razotkrio ekstremno desničarsku skupinu u francuskom gradu Lilu. Skrivenom su kamerom uspjeli snimiti kako fizički nasrću na djevojke arapskog podrijetla i dogovaraju napade na useljenike. Skriveno snimanje na nekim mjestima je ilegalno. Zbog toga na Al Jazeeri u takvim situacijama blisko sarađujemo s našim advokatima. Ako mene pitate, mnogi ljudi ne govore istinu od političara do raznih moćnika. I jedan od načina da saznamo lažu li upravo je potajno snimanje. Ako je ono u javnom interesu, smatram da je opravdano. Ali prije toga treba proći složen proces provjere ima li takvo snimanje opravdanje. Trebamo naše advokate da ga odobre. Tako da to nikada ne radimo bez pravog razloga. Our reporter has heard many accounts of physical assaults. Na primjeru ovoga filma Rees pojašnjava i zašto klasična naracija više nije dovoljna da bi se snimio zapaženi istraživački dokumentarac. Ekipa filma imala je ograničen pristup klubu u kojemu su se okupljali ekstremni desničari, pa su takve situacije vizualno nadomjestili efektnim računalnim simulacijama. Svemu su prethodili mjeseci pripreme i razrađene strategije da se novinare zaštiti u slučaju incidenata. Istraživačka priča ili istraživački dokumentarac nije nešto što se radi na način da uključite kameru i snimate. Ako radite observacijski dokumentarac, to ide drugačije. Za istraživački film morate pronaći dokaze o nepravilnostima, pronaći nešto što je sakriveno, što nije vidljivo, ono što vam se u svijetu oko vas ne pokazuje na prvu. Za pričanje jedne takve priče treba koristiti različite tehnike. Mladim filmskim autorima i novinarima trodnevna radionica s Reesom donijela je nove spoznaje kako graditi priču u istraživačkom novinarstvu. U doba digitalne izloženosti nepreglednoj masi informacija, Rees ipak kaže da se treba vratiti osnovama. Da novinari prije svega trebaju održavati kontakte sa svojim izvorima. I to mi se čini dosta bitnim zato što sam recimo prije godinu i pol dana diplomirala novinarstvo i tome nas nisu baš previše učili. Učili su nas društvenim mrežama i tako dalje, Twitter, Facebook, kako prodavati svoje priče, ali recimo to je ono što je meni najbitnije. Ovo je meni stvarno koristilo, ono, upoznao sam neke nove tehnike, da kažem, istraživanja, ispitivanja i slično, ono, kako se možda osigurati u nekim slučajevima. Utjecaj dokumentarca na promjene u društvu Rees je pokazao upravo na filmu Generacija mržnje. Nakon što je prikazan skupina neonacista iz Lila koja je potajno snimljena, uhićena je i protiv njih je podignuta optužnica. Branimir Zekić, Al Jazeera, Sarajevo.